Do kraja ovog stoljeća pacifička otočna država Kiribati nestaće zbog rasta nivoa okeana uslijed klimatskih promjena. Bivši predsjednik Anote Tong putuje svijetom pokušavajući osigurati budućnost za svoj narod. Postao je vodeći glas u globalnoj diplomatiji kada je riječ o klimatskim promjenama. Moj život, Kiribati, Anoteova barka, četvrtak 17.05 na Al Jazeera.